sad u mesu sam Krista, sad latice, ovo su pomazane latice. Znači Pavle je pomazivo tkanina, ja latice. Amen. To predivno. Hvala ti. Hvala ti Isuse i slava tebi jer ovo je tvoje djelo. Ovo je tvoje djelo. Ime Isuso, pomazanje neka teče, neka teče, neka teče. Sad u ime Isusa Krista, sad u ime Isusa Krista. I bujica najdragocijenijeg balzama će se izliti u vaša srca sad. I izvor vječnog života će nepreslušno se očitovati u vama. Primi Duha Svetog, primi Duha Svetog sad. Ovo je bilo, ne mogu ti opisati, nevjerojatno. Ne mogu ti opisati koji je to bio danas doživljaj kod mene, nikad tako. Slušaj me, volim te puno. I vi ćete se oporaviti i bit ćete osvježeni poput trave nakon kiše. Znači, kad si ti počela govoriti, ja sam doslovno osjećala me sila zalijepila za stolicu. Svaka riječ koju sam govorila direktno u srce s obzirom i na situaciju koju se sam nalazi, znači ova poruka mi je bila toliko potrebna. Nemojte tugovati zbog svoje bolesti, nego se u svoj ozbiljnosti okrenite prema njemu i vjerujte mi u potpunosti, on će vas utješiti. Ali je to tako baš nježno i predivno i baš no romantično, iskreno u mom nekom stilu skroz. I toliko sam se ono osjećala baš kao dite na livadi, onako sa ocem preplavljeno tom ljubavlju i ono predobro, znači wow. Nisi očekivao. Pomazane, ti je sve to Boži, sad siđe na tebe. Pomazane latice, u ime Isusovo, Duh Sveti Boži, ovdje sad prebima, samo ime Isusa Krista. Hvala ti Isuse, hvala ti. I bujica najdragocijenijeg balzama će se izliti u naša srca sad. I izvor vječnog života će nepresušno se očitovati u nama. Izvor vječnog života, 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 izvor vječnog života će se nepresušno očitovati u nama. I mi ćemo se oporaviti i bit ćemo osvježeni poput trave nakon kiše. Isuse, hvala ti.